Predsjedavajući predsjedništva BiH Željko Komšić prećutao je drugoj dvojici članova predsjedništva da je u novembru dobio pismo predsjednika Evropskog suda za ljudska prava Linos Aleksandra Sicilijanosa u kojem je zatraženo mišljenje predsjedništva o imenovanju stranog sudije u Ustavni sud BiH. U kabinetu srpskog člana predsjedništva RTRS-u je rečeno da su tek u januaru saznali za imenovanje Angelike Nussberger, ali ne od Komšića. Kako saznajemo, Milorad Dodik insistiraće da se na sutrašnjoj sjednici predsjedništva raspravlja o prećutkivanju važne prepiske sa predsjednikom Evropskog suda za ljudska prava u jeku zahtjeva Republike Srpske da strane sudije odu iz Ustavnog suda. Željko Komšić grubo se poigrao sa ovlaštenjima i državom u koju se kune. Po svemu sudeći, svjesno je sakrio službeno pismo iz Strasbura i poziv predsjednika Evropskog suda za ljudska prava da se predsjedništvo izjasni o kandidatu za sudiju Ustavnog suda BiH Angeliki Nussberger. Konsultovanje sa predsjedništvom je ustavna obaveza, baš kao što poslovnik i dobre prakse nalažu da predsjedavajući o tome obavijesti druga dva člana, kažu u kabinetu srpskog člana predsjedništva. Znači, on je sakrio dopis koji nije uopšte bezazlen. Prvi put se u ovakvoj aktualnoj situaciji u kakvoj se nalazimo desi da je to prećutano. Gospodin Komšić je odgovorio predsjedniku Evropskog suda i rekao da ja ću razgovarati i konsultovati se sa svojim kolegama Džaferovićem i Dodikom, a on to nije uradio. Za skandalozan potez Željka Komšića saznalo se tek krajem januara, kada je predsjednik Evropskog suda obavijestio kolegu Zlatka Kneževića u Ustavnom sudu BiH o imenovanju Angelike Nussberger, jer, kako je naveo u dopisu, nije bilo prigovora. Dakle, Komšić je više od dva mjeseca tajio od druga dva člana predsjedništva pismo iz Strasbura i time onemogućio da predsjedništvo eventualno prigovori na izbor Nussbergerove. To će da bude jedno od prvih pitanja na sutrašnjoj sjednici predsjedništva Bosne i Hercegovine. Znači, zašto je to uradio, mi evo sad ne možemo da kažemo. Da li je to bila namjera, da li je to bilo slučajno, nebitno šta, suština je jasna. Članovi predsjedništva nisu bili upoznati o inicijativi predsjednika Evropskog suda, praktično nisu bili konsultovani. Ranije je bilo situacija da predsjedništvo nije dalo saglasnost za imenovanje stranih sudija, da nisu imali komentar ili prosto nisu odgovorili predsjedniku Evropskog suda za ljudska prava, ali su uvijek bili informisani. Željko Komšić je napravio presedan, sakrio je ključnu informaciju od kolega u predsjedništvu. Tročlano predsjedništvo gdje su svi ravnopravni, jednaki. Ako tamo ne može se dogovarati, razgovarati bolje reći o svim pitanjima, već želimo da krijemo određene informacije jedan od drugog ili trećeg, onda zaista to govori i kakva je Bosna i Hercegovina generalno. Konsultacije sa članovima predsjedništva u vezi imenovanja stranih sudija, a ne sa jednim članom, su ustavna obaveza. Kako se predsjedništvo o tome ne izjašnjavalo, zbog Komšićeve opstrukcije, otvara se pitanje ustavnosti imenovanja sudije Angelike Nussberger. Dakle, razmotriti opciju da Republika Srpska pokrene tužbu zbog ovog neustavnog imenovanja. S obzirom da ove godine ističu mandati dvoje sudija, dakle, a trećeg iduće godine, ovo bi moglo biti istovremeno i idealno vrijeme za donošenje zakona u Ustavnom sudu BiH, kojim bi se strane sudije konačno zamijenile domaćim sudijama. Kabinet hrvatskog člana predsjedništva nije se zvanično oglašavao. Nezvanično Željko Komšić bijesan je što informacija o njegovoj neustavnoj akciji dospjela do druga dva člana predsjedništva i javnosti i sada traži krivca i prijeti disciplinskim prijavama zaposlenim u sekretarijatu predsjedništva.